Imamo u tri dana dvije utakmice možda malo slabije, ali po znakom navodnicima slabije utakmica je prva, koja sigurno nije laka, ali što svi vjerujemo da ćemo ovaj pobijediti, tako da ćemo se i onda pripremati toga i za tri dana odmah već i Grčka, koja dobro svi znamo kroz neku tradiciju, u Bosni i Hercegovini ima problem, ne samo mi, nego tu su i druge reprezentacije koje oni svi znamo vrlo nezgodni, jedna ekipa koja igra na rezultat je na represtacija koja je bila u krajnjoj liniji europski prvaka. Tako da sigurno niti malo lake utakmice dvije imamo. Sa ovim kadrom koji smo pozvali sa 23 njih, ja mislim da imamo dovoljno veliku širinu da možemo kroz ove dvije utakmice odraditi to najbolje. Po nekoj navici sam optimista i vjerujem da ova represtacija i ovaj. Ovi igrači to mogu ovaj, napraviti da budemo, da dobijemo oba dvije utakmice. Svi bi mi to željeli i sigurno ćemo raditi na tom. Znamo koji su protivnici, znamo da i Armenija ta kad imaš šmiterijana već može ti napraviti probleme i nisu niti malo za pocijeniti. A Grčka po samoj tradiciji, kao što si sam rekao, sigurno jedna ekipa koja je ono ratnička, borbena, koja igra na rezultat, ima dobru obranu, igrači igraju u najvećim klubovima svijeta, tako da sigurno niti malo lako za nas. Ako gledaš 90 i nekih 5% igraju svi standardno, igraju jako, ako nisu odigrali 100% utekmice, odigrali su barem 70% svi naši reprezentativci, to što je vrlo važno. Manje više su svi u dobroj formi, pogotovo igrači koji ovaj, su igrali kroz ovu ligu nacije, tako da i ovi koji su ulazili tako da igraju svi standardno i sigurno da nam dobro dolazi. Ja mislim da dobro dolazi ove dvije utakmice u trećem mjesecu, sigurno da će biti problem više u šestom mjesecu kad već svi odlaze na neka e, odmore, kad se završava sve, ali ovo u trećem mjesecu mislim da svi su spremni, svi su u punoj formi, tako da ne vjerujem da, da neće dat sve od sebe kroz ove dvije utakmice.